Povodom Dana žena, muškarci pjevaju najljepše ljubavne pjesme. Srce mi umire sa njom. Čeka vas smijeh, natjecanje, trenuci istine, čak i škola zavođenja. Onda kreće lagano korištenje ovih guturalnih glasova. Nedjelja poslije podne posvećena je ženama. Divno je biti tebi sve. Gledajte nas u 15 sati na CMC-u. Da li bud petko show?